A evo i zamjene sudaca u ringu, dakle, nakon gospodina Hendrika Matića, posljednju borbu večeri sudit će gospodin Tomislav Novosel. I u toj posljednjoj borbi, također po K1 pravilima, uz očekivano trajanje, odnosno predviđeno trajanje, 3 puta po 3 minute, borit će se u crvenome uglu, u crvenome kutu, član kluba Enigma i Zaprešića. Prava borilačka zaprešićka legenda, svima nam vrlo dobro znani i poznati Marko Šintić! Marko Šintić u crvenome kutu večeras, njegov protivnik stiže iz Poljske, član je Poljske borilačke federacije i zove se Miha. Sve je spremno za šlag na borilačku tortu večeri, za velike dvoboje Marka Šintića i Mihala Frita po K1 pravilima. Sudac u ringu Tomislav Novosel. Prva runda. Thank you.
Давай!
kraj i drugi rode. Thank you.
Mihaila Frita. Još jedan veliki pljesak za oba borca, molim vas. Odlukom sudaca, 2-1, pobjedio je Marko Šikić! Pobjedniku će medalju uručiti predstavnik generalnog sponzora ovog eventa, vlasnik kafe bara i pizzerije Labirint iz Marije Gorice, gospodin Darko Žunec. Čekamo gospodina Žuneca. Evo ga stiže u ring. Hvala i njemu na doprinosu ovom 9. po redu Ultimate Fight Challenge u Samoboru. Evo, gospodin Žunec predaje pekar pobjednika u zadnjoj borbi Marku Šitiću. Čestitke naravno i Mihaelu Fritu na sjajnoj zaključnoj borbi večeri, a vama, odnosno evo, Marko bi nešto rekao. Pozdrav dragi navijači, želim vas sve pozdravim koji ste došli podržati mene, protivnika i sve ostale borce, i svoje drage prijatelje navijače, mi objesim, obavijestio, da će biti da je ovo moja zadnja profi borba koju će gledati u ringu, 32 godine, obitelj je iza mene, dijete od 3 godine i evo trenutno mislim da su došli mladi dečki na scenu, što sam vidio dalje s Parizima po klubovima i mislim da je ovo dosta za mene. Zahvalio bi se svoj obitelji, prijateljima, evo obitelj koja obitelj svakog sportaža mislim da trpi da nešto stoji na njegovim leđima jer svi oduzimamo svoje dragocjeno vrijeme i sebi i obitelji i svi vam hvala na podršci i da čitam ovu moju kratku karijeru. Hvala! Oprostite, sam se zaboravio, mislim koji će čitav najzaslužniji u ovoj čitav priči od početka mojeg sporta, to je krovna organizacija IBK sa